Nije ni Ive umio pisati ni čitati, ali je znao govoriti talijanski i natucati njemački. Kao vojnik vozio se on i na željeznici, prolazio kroz nepoznate, bogate gradove. Tamo negdje bilo je života, drugčijeg, lijepog života. Po paštu, Nina i Palaču, sve to skupo mogli su da budu ona sigurna bracera, što će ga ponijeti sa škaljave gašpićeve zemlje na drugu stranu obale, sa brijega gdje on mora neprestano raditi i ništa ne imati, na drugi brijeg gdje će drugi raditi, a on imati. Kao trgovac neće uvijek biti prignut zemlji, moći će se uspraviti, upravljati. Puk je neuki bijesan, ali neuki bijesan je i konj, pa ipak pušta da ga se sedla i upreže kako gospodar hoće. Treba samo htjeti i umjeti. Slušaj, šta ću ti reći, pozove popaš Ivu k sebi. Ti si pametan, uzmi ti Toninu, sutra lako da me nije, a čaje moje će biti Toninino i tvoje. Dobro, barba Frane, a ča govori Tonina? Ma nima ona čas birati, već je mrtva za tobon. Ma ćeš morati dosta navigati po nje je. No zna Ive da kako god okrene s Toninom će slabo, a bez Tonine nikako. I tako jedne večeri najao se popaš ribe, napio vina, smijao se sa Ivom i Toninom, imitirao je Ivinog oca, legao da spava i ujutro su ga našli mrtvog u krevetu. Popaševa oporuka bila je neočekivana. Sve, dućan, kuću i robu ostavljao je Ivi, a Tonini samo namještaj i rublje.